stanje u rudnicima Široki Brijeg. Rudnici Široki Brijeg su gospodarsko društvo koje postoje na tržišnim uvjetima. Zbog svog takvog stanja kako jesu radili su, kako su radili, blokirani su od strane Poreske uprave sa dugom, kako sad trenutno stoji, od 900 tisuća maraka. Jednostavno nisu isplaćivali svoje obaveze i evo, zbog obaveza koje su narasle cirka na 3 milijuna maraka, to ćemo znati, ćemo, koliko točno, upravni odbor i nadzorni odbor je dao ostavku, svi djelatnici su otišli, otišli su na biro za zapošljavanje, neki imaju uvjet za prijevremenu mirovinu i tako dalje. Uglavnom, vlada će poduzeti određene mjere, već, ja se nadam, na sljedećoj sjednici imenovati novi nadzorni odbor i imenovati vjerovatno novu upravu koja će pokušati spasiti rudnike da ne idu u stečaj. Ukoliko ne uspijemo to, znači zakonska obaveza će biti, odnosno ispoštovati zakonska obaveza i ljudi će ići u stečaj, što bi značilo da će stečajni upravitelj onda preuzeti upravljanje nad rudnikom. Nažalost, stanje je tako. Otvoreno, bez ikakvih uvijanja, zbog vrlo lošog poslovnog rezultata u zadnjih nekoliko godina, jednostavno to je kulminiralo i mi moramo biti svjesni da na tržištu svi moraju odgovoriti za zahtjevima koji se pri njih stavljaju. Nema novaca, kako bi rekao, ljudi su došli kod nas i može, ko će platiti 3 miliona? Ko će platiti 3 miliona ljudi? Odakle 3 miliona? To ja ne razumijem. Možda je neko njima obećavao ranije da će njih sanirati, jer čuo sam takve priče. Doći će vlada i dat će para koliko treba. Niti vlada ima novac, niti ima takve mogućnosti. Znači svako gospodarstvo društvo, da li ono vlasništvo privatnom ili javnom, jednostavno mora poslovati u skladu sa zakonom, sa tržišnim uvjetima. Kaže, vlada će učiniti sve što je u našoj moći da to u skladu sa zakonom, s pozitivnim pravnim propisima proba spasiti, jer naš interes jeste da ipak ta velika već, odnosno sam dug je napravljen prema našim firmama, prema radnicima, neisplaćenim plaćama, neuplaćenim doprinosima i tako dalje. Učinit ćemo sve da se to regulira na način koji je jedin moguć, to je zakon, i ukoliko ne uspijemo, onda će stečajni upravitelj upravljati za procesom dalje. Ja mislim da sam odgovorio, ako treba još dodatno objašnjenje, mogu.